A sada vlada. Dobar vam dan želim, poštovani slušatelji, poštovani gledatelji. Moje ime je Jelena Mikovčić, a današnji gost u emisiji A sada vlada je ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Dobar vam dan i dobro nam došlo. Dobar dan vama i vašim slušateljima i gledateljima. Evo prije razgovora o samoj vanjskoj politici krenimo od aktualnog, ponovno aktualnog slučaja Sabljak koji se spominje. Dakle, Ustavni sud je prihvatio tužbu Damiru Sabljaku zbog povrede prava na suđenje u razumnom roku. Podsjetimo, Damir Sabljak vodi spor s Ministarstvom vanjskih poslova praktički još od 2016. kada je prvi put nadležnima prijavio sumnje o zloporabi vlasti i izvlačenju javnog novca. Vi cijelo vrijeme tvrdite da nema pritisaka, da nema zataškavanja i utjecaja na procese, zašto onda sve to skupa traje toliko dugo? Pa zapravo to ne traje. Ovaj, dakle, suprotno navodima gospodina Nikole Grmoja, koji očito opet ima jednu svoju, ja bih rekao, predstavu kojom obmanjuje javnost, znači da mi Sabljak je vraćen na posao. Uh -huh. Dakle, taj postupak više ne traje. On je, evo, presudom... Traju li neki izvidi Presudom, presudom na dakle, Višeg službeničkog suda od 27. veljače, Uh, dami Sabljak dakle tom odlukom je proglašen znači odgovornim, odgovornim i krivim uh, za tešku povredu službene dužnosti. Njemu je izrečena novčana kazna u mjesečnom iznosu od 20% ukupne plaće znači na vrijeme od šest mjeseci i time je zapravo taj disciplinski postupak protiv njega uh, završen on je vraćen na svoje radno mjesto znači on je najprije bio udaljen uh, suspendiran Uh, zbog teške porede radne uh, dužnosti, službeničke dužnosti, međutim kad je taj postupak bio završen, on je vraćen na svoje radno mjesto. I ja sam jako se čudim zapravo što se zapravo događa i što želi proizvesti gospodin Grmoja, odnosno nažalost on koristi, uh, on instrumentalizira kolegu Sabljaka, žao mi je da se kolega Sabljak dao uvući zapravo te politikanske rabote gospodina Grmoje. Taj postupak je znači okončan, kolega Sabljak treba raditi uh, svoj posao, a ne okolo hodati i pisati nekakve nove tužbe i, i, i naravno žalbe. Ono što je, znači Ustavni sud presudi, to nije presuda, to je odluka koja zapravo ne utvrđuje nikakav merit nego samo ustanovljuje da se je taj postupak dugo trajao ali on je upravo trajao tako dugo zbog gospodina znači, tvrdite, Kolegu sabljaka vi tvrdite da je sve gotovo No traju li ipak još neki izvidi i kako to to je ono pitanje koje se stalno pa ja, pa postavlja sas, da na temelju optužbi ja sam gospodina rekao sabljaka ne tvrdi nije ne, nego govorim koje činično čin, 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 stanje znači dakle kolega sabljak je na radnom mjestu i on treba raditi svoj posao on je sankcioniran, sa sam vam rekao, proglašen je odgovornim, proglašen je krivim i tu više za nas, dakle, mi nismo tu nekakva više stranka u nekakvom postupku. To što gospodin Sabljak i dalje tjera nekakvu svoju imaginativnu pravdu, mi ne znamo koji su razlozi, vjerojatno se uživio u tu jednu nekakvu misionarsku ulogu, traži nekakve nepostojeće krivce. Znači, vi smatrate je... da nema temelja u njegovim optužbama i da zbog toga Dorh nije podignuo optužnicu? Pa DORH je odbacio ovaj, tu optužbu, onda je međutim uslijedilo znači njegovi nastupi kroz most je li preko te političke stranke uslijedili su na, neovlašteni nastupi bez suglasnosti ministarstva vanjskih poslova za nastupanje ovaj, izvan službenih prostorija naravno i bez suglasnosti a upravo je kolega Sabljak bio nekada vršio dužnost glavnog tajnika 2016. godine gdje je on svim djelatnicima propisao u to vrijeme da bez suglasnosti glasnogovornika bez suglasnosti kabineta ministra ne može nitko nastupati. A on se upravo kasnije ogriješio od ono što je on sam 2016. godine propisao. Znači, vi ne možete sada raditi bilo što god hoćete u, u sustavu. Sustav, dakle, morate poštivati sustave i po meni je savjet zapravo uh, se boriti unutar samoga sustava. Znači... No, postoji li još neke istrage? Postoji li još izvidi uh, njegovih optužbi? Da li se još istražuje obzirom da, na to da se svako malo taj slučaj ponovno ono Moguće, ali to nije u fokusu moga posla sada. pritisci s vaše strane spominju se u medijima i u slučaju Forte Nove. Evo, jučer su mediji objavili da Financial Times piše kako je vlada, konkretno vaše ime se spominje, radila pritisak na Allianz da promijeni odluku o odustajanju od kupnje. Naime, evo kratko da podsjetimo za kupovinu Sberbankovog udjela u Forte Novi. Vlada je htjela da ga kupe Hrvatski mirovinski fondovi od kojih je na najveći AZ koji je opet u većinskom vlasništvu Alijansa. Je li bilo pritiska, je li to problem i ima li nekih novih informacija što se toga tiče i kupovine Sberbankovog udjela u Fortinovi? To su nekakve špekulacije koje zapravo apsolutno odbijam kao neutemeljene, one su besmislene. Hrvatska vlada niti je sudjelovala niti sudjeluje u procesu isto preuzimanja Fortinova je privatna kompanija Niste lobirali kod alijansa? A, čujte, pa sva... Kada, kada je u pitanju, znate, zaštita socijalne sigurnosti, e, gospodarstva, stabilnosti, u situacijama u situaciji ruske agresije i negativnih implikacija na hrvatsko gospodarstvo onda tražimo razgovaramo sa svima ali na jedan afirmativni način i u situaciji kada smo pogođeni naravno prije svega kada želimo slijediti europsku politiku znači europsku politiku nametanja implementiranja sankcija gdje je hrvatska apsolutno se pokazala kao zemlja koja je među prvima implementirala sankcije i poštuje znači europski put europa koja je stala na Zajedno u uh, osudi Ruske agresije Ali naravno i svi tražimo načina Kako bismo zaštitili isto tako nacionalno gospodarstvo Budući da imate Dakle utjecaj i na sigurnost hrane Imate utjecaja na Energetsku diversifikaciju, ovisnost I tako dalje, sve su to zapravo Bili određeni razgovori gdje, su, gdje, gdje se razgovaralo naravno I sa, ne samo sa uh, Predstavnicima Fortinova Nego i sa svim drugim uh, subjetima uh, Gospodarskim subjetima Europoljskih Republici Hrvatskoj. A imali nekih novih seznanja, znali se zašto je Alijans ipak na kraju odustao i, i blokirao? Pa mislim da to trebate pitati mirovinske fondove. To je čini mi se koliko je meni poznato bila neka njihova ideja. Dakle, oni su tu bili ovaj, oni koji su nešto predlagali. Prema tome, tu to trebate vidjeti s njima. Ono što je bitno da je Hrvatska vlada u fokusu hrvatske vlade je bila socijalna stabilnost i dakle hrvatsko gospodarstvo, snažno hrvatsko gospodarstvo koje će stvoriti, koje će biti otporno prema utjecaju negativnim posljedicama ruske agresije. Čini znači, mi se da mirovinski fondovi Definitivno izlaze iz igre S obzirom na najave da bi Arabski šejk trebao sljedeći tjedan biti u Hrvatskoj Nisam pratio taj dio tako. Dobro. Znači kažete da niste Lobirali, odnosno pritiskali Alijans da odustane od odluke Vratimo se mi sada Ma, oproste, ipak... To je jedna kriva teza Kada uh -huh. zapravo, Kad govorimo o lobiranju Onda lobiramo uvijek ono što je u interesu Republike Hrvatske Što je u interesu hrvatskih građana Što je u interesu zapravo nacionalnih, Što, što je zapravo nacionalnih interes. Prema tome naravno ovdje sa špekulacijama o ovaj, nekakvom pritisku i tako dalje pa oproste. A nacionalni interes bi bio da mirovinski fondovi kupe taj udio znam, znači, pa Treba vidjeti što je ovaj nacionalni interes. Naravno, treba vidjeti i s njima. Ali u svakom slučaju ovdje znači, odbijamo. Znači, rekao sam da je nova privana kompanija. Uh -huh. e, vratimo se mi sada i vanjskoj politici. Prošloga vikenda održani su izbori u Crnoj Gori. Vrlo važni izbori u vrlo važnom trenutku i kontekstu. E, kao što smo vidjeli niti jedna od stranaka nema većinu potrebnu za formiranje nove Vlade. Pokret Europa slavi relativnu pobjedu, no potrebna će biti koalicija. U crnogorski parlament vraća se i hrvatska građanska inicijativa s jednim zastupničkim mjestom. Što ti izbori i rezultati tih izbora za početak znače za europski put Crne gore. Da idemo gledati generalno. Čini mi se da je zapravo riješena jedna uspješna kriza koja je bila ovih godina. Idemo prije svega uspješno je riješena demokratska tranzicija, znači na predsjedničkim izborima izabran je novi čovjek, gospodin Jakov Milatović, po njegovim izjavama. Mislim da je to osoba koja može pridonijeti prosperitetu Crne Gore, slijediti evropski put. Što se tiče ovih izbora, izvonajednih parlamentarnih, oni su isto pokazali zapravo nešto novo da je upravo ovaj pokret europa sad dakle jedna stranka koja nije bila konvencionalna stranka do sada koja je tek negdje koliko mi je poznato osnovana u kolovozu prošle godine pokazala se kao najjača i osvojila je evo osvojila je 24 mandata a dps koji je bio znači đukanovićev 21 mandat stranka za budućnost Crne Gore 13 mandata, Demokrate i Jure 11, SNP i DEMUS 2 mandata i naravno manjine 10 mandata. Među njima je i Hrvatska građanska inicijativa koju smo mi snažno podržavali ovdje, jer u jednom maloj, dakle, hrvatska manjina u Gori je mala, znači brojčano, i ona mora imati jednu snažnu političku stranku, ona, ona ne može sebi dopustiti luksus fragmentiranja, da ima jednu ili dvije ili tri, nego treba upravo se ujediniti, pokazati jedinstvo, zajedništvo, kako bi ostvorili, kako bi, kako bi imali jednog predstavnika u Narodnoj skupštini, koji bi predstavljao Hrvate. Dobra okolnost to je, što je senzus, znači prag je 0,34 odnosno 0,35%, a oni su zadivljujuće prvi put u povijesti ove mlade države a, osvojili 0,75%. Znači, preko 2000 glasača je dalo glas Hrvatskoj građanskoj inicijativi, ne samo Hrvata u Boki Kotorskoj, odnosno Crnoj Gori, nego i Crnoj Gori, jer su Hrvati Crne Gore prepoznati kao oni koji, koji promoviraju europski put, ona stranka koja može pridonijeti reformama, koja može pridonijeti ujedinjenju svih progresivnih snaga u Crnoj Gori i naravno ona, ona stranka Hrvatska građanska inicijativa iza koje stoji Republika Hrvatska. A što je u interesu Hrvatske koja je ispunila sve, sva svoja strateške ciljeve, ostvarila postignuća, a to je sigurnost svojih susjeda Bosne i Hercegovine, Crne Gore i ostalih naravno zemalja Zapadnog Balkana. Očekujete li, rekli ste zašto su važni ti rezultate tih izbora i za put Crne Gore i Europski put i za položaj Hrvata, a hoće li utjecati na odnose između Podgorice i Zagreba? Pa naravno ja mislim da tu da tu Crna Gora odnosno vlast gleda benevalentno, da postoje određena očekivanja, da Hrvatska podrži europski put Crne Gore kao što je to Hrvatska činila i do sada, naravno isto. Kakve odnose očekujete sa Vladom uh, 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 sljedećom koja će biti, koji će najvjerojatnije i predvoditi pokret Europa? pa očekujemo dobre odnose istina hrvatska je uvijek naravno mi smo uvijek ulagali u dobre odnose ulagat ćemo i dalje nama je isto tako interes u interesu rješavanja otvorenih pitanja evo sa crnom gorom imate povrat onog broda jadran imate isto vidjet ćemo logoraša utvrđivanje granice ovaj, na moru budući da je na kopnu ona, ona rješena riješena i tako neki drugih pitanja koja su zajedničkog interesa koja su, zajedni, koja su isto od interesa i crne gore vi se sjećate da smo podigli spomen ploču uh, u, na bivšem uh, objektu uh, bivšeg logora morin koji je isto tako jedna gesta uh, crnogorske vlade, znači sjećanje kultura, njegovanje kulture, kulture sjećanja, ali i suočavanje s prošlošću, tako da je to isto tako jedna, jedan dobar, evo, ja bih rekao, jedan, do, jedna gesta u, u, u zajedničko, u suradnji Očekujete li e, Poboljšanja položaja Hrvata u Crnoj gori S obzirom na to da je upravo izabrani Adrian Voksanović na nedavnom okruglom stolu O položaju hrvatskih manjina Koji ste održali u Zagrebu Rekao da je položaj Hrvata u Crnoj gori Sve teže i da su od promjene vlasti Izloženi prijetnjama pa tu naravno sigurno da treba slušati što kažu predstavnici Hrvata u Crnoj Gori. <clears throat> tu imate recimo donji dom, Hrvatski dom u Donjoj Lastvi koji su još 20. godina gradili Hrvati. i Tamo je prijetilo njihovo izbacivanje Hrvatskog nacionalnog vijeća. Tu smo isto se zalagali da oni ostanu tamo i da im čak i država na, na neki način jednostavno što je njihovo bilo da im to zapravo prizna. Mi smo apelirali na gradske vlasti, lokalnu samopravu da se više angažira oko Hrvata kada je znate onu priču sa bazenom koja isto tako nije, nije baš koja je neslavno završila. I naravno bili su neki dani prosvjedi ispred Hrvatskog doma u Donjoj lastvi Gdje je zbog ikak, ne znamo koji su bili razlozi toga Osim što se osporavalo domovinski rat Jer je bila u tijeku predavanje unutar tih prostorija Hrvatskog doma Predavanje o domovinskom ratu A vani su bili ti prosvjedi nekih ljudi, dakle oni jesu bili mirni, ali kako god mi smo ih shvatili kao čin zastrašivanja Hrvata u Crnoj Gori i reagili smo notama i prosvjedom i priopćenjem, a o tome sam isto tako i razgovarao s predsjednikom jako Milatovićem na marginama jednog, jednog susreta u Ankari koji nije bio upoznat s time i ja sam ga molio za pomoć. Pomoć on je apsolutno rekao da kome je više stalo nego njemu, nego vladi budućoj, da stvarno Hrvati, manjinska zajednica bude uključena i u sva tijela vlasti, kako izvršne vlasti, tako i zakonodavne, naravno i lokalne vlasti. Jer Hrvati, Crne Gore su čibenik, tamo u svakoj mjestu svaki kamen govori Hrvatski, to je kulturna bašna, ono predonosi i, i Modernoj Crnoj gori, upravo za ukupnu baštinu i Crne gore, upravo su Hrvati, kažem tu, čimbenik i mislim da svaka vlast u Crnoj gori je, može računati na, na pomoći Hrvata i svako, svaka vlast u Crnoj gori bit će pametno i mudro surađivati naravno i s Hrvatima Crne gore. Dok Oksanović uh, kao što smo rekli tvrdi da je položaj Hrvata u Crnoj Gori uh, sve lošiji s druge strane granice u Srbiji čini se da se stvari za uh, Hrvate, hrvatsku manjinu u Srbiji ipak poboljšavaju, vrlo postupno i polako, ali ipak idu na bolje. Evo, uskoro za nekih desetak dana i premijer Plenković bi trebao posjetiti Suboticu, gdje će se otvoriti Hrvatska kuća. Veliki to iskorak, kao što mnogi najavljuju. Susreće se tamo, tako je barem najavljivano i sa srbijanskom premijerkom. Postoji li možda mogućnost da tamo bude i predsjednik Vučić? Pa evo, dakle, svi, svi smo neki način ovaj, fokusirani upravo na taj datum 23. lipnja kad će doista biti otvorena Hrvatska kuća i to je zapravo jedan veliki Uh, jedan projekt i koji nema samo simboličnu važnost nego će on imati i dugoročno jednu, uh, jednu, jednu važnost i djelovanja ne samo i Hrvatskog nacionalnog vijeća u voj odnosno Srbiji nego zapravo i drugih udruga uh, uh, i djelatnosti koji će raditi u interesu uh, što bolje povezanosti Hrvata u vojvodnici ono govno, s matičnom zemljom, ali naravno i na promociji što boljeg statusa u vojvodini odnosno u crnoj gori odnosno u srbiji Naravno da je Hrvatskoj prije svega u interesu položaj Hrvata u izvan Republike Hrvatske gdje god oni jesu i sigurno smo da će naš, znači mjera našeg, naših bilateralnih odnosa s predstavnicima te zemlje naravno se odražavati na njihov položaj. Nama je drago čuti ovaj, da oni sami govore da njihov položaj je poboljšan. Gospodin Tomislav, Tomislav Žigmanov je evo, ne samo što je ušao i u Narodnu skupštinu, on je sada i ministar to je jako dobro za, evo, i za Hrvate u Vojvinoj, i za Hrvate u Srbiji, naravno, kao što je isto tako za Hrvate u Crnoj Gori, dobro što je Adrian Vuksanović ušao u Narodnu skupšinu. Znači, čini mi se da dolazi jedno novo poglavlje, jedna nova ova era evo, jačanja njihovog položaja, nadamo se i u Crnoj Gori, da će biti ovaj, sigurno puno bolji, ali naravno da će i u Srbiji biti se ostvariti ono što smo mi već stalno govorimo o tome da Srbija konačno insulanzira zapravo status Hrvata. To je da se prizna ono što smo potpisali 2004. godine, znači da se poštuje reciprocitet. Kao što je Hrvatska osigurala predstavljanje Srba u Hrvatskoj u Hrvatskom saboru, tako mi se so tako želimo da se osigura položaj status zastupanje Hrvata u Narodnoj skupštini u Beoradu premijerka brnabić nedavno je bila i u zagrebu pa se često spominje da odnosi ipak zatopljavaju da bi se poč moglo početi rješavati ta neka otvorena pitanja između hrvatske i srbije no kako uopće ocjenjujete sadašnje stanje u srbiji pa i položaj predsjednika vučića s obzirom na masovne prosvjede svakoga vikenda nakon ona dva tragična uh, uh, masovna ubojstva u srbiji i kako ocjenjujete situaciju s Kosovom? Imali šanse za normalizaciju nakon dogovora postignutih u Briselu i Ohridu? Da, evo iskazali smo naravno ljusko žaljenje ovaj, zbog tih tragičnih događaja gdje su stradali djeca. Naravno da pratimo a, prilike isto unutar političke prilike u, u Srbiji. Srbija je kandidat za članstvo u EU. Ona mora ispuniti određene uvjete, kriterije. Srbija je, nažalost, jedina zemlja Zapadnog Balkana koja još nije uvela, implementirala sankcije, nije osudila rusku agresiju. Srbija mora pokazati jasno da je opredjeljena prema Evropskoj uniji. Ona mora uskladiti svoju vanjsku politiku sa vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije mora promovirati globalnu sigurnost, mora raditi na poboljšanju dijaloga sa, sa svim zemljama Zapadnog Balkana i sa zemljama članicama Europske unije, naravno i sa Hrvatskom. Hrvatska bilateralno naravno da mi još uvijek tragamo za više od 1800 nestalih osoba od kojima tražimo odgovor, to, od toga nećemo odusati, znate, ali to nije samo bilateralno pitanje, nego je to ljusko pitanje, to je univerzalno pitanje. To je pitanje... A Srbiji je potreban i konsenzus, odnosno Naravno, pristanak Hrvatske za nastavak puta. To pitanje, znači, vladavine prava, poštivanje ljudskih prava, mislim, puno toga je ošete logoraša, mislim, isto tako i njihovo, i dozvola zapravo za obilaženje tih mjesta gdje su bili logori i obilježavanje na jedan dostojan način. Znate, sve su to neka pitanja s kojima se mi suočavamo i s kojima tražimo odgovore i nadamo se tome da bi trebali nekakvi razgovori uskoro krenuti na temelju onoga što smo dogovorili 6. siječnja u Zagrebu, odnosno 28. siječnja u Subotici. Ja se nadam da će takvi razgovori uslijediti, a ovo što se tiče Kosova i, znači, i Srbije, naravno, vi znate da je Hrvatska među prvima priznala Kosovo kao neovisnu samostalnu su Ali evo dažavu. konkretno, što se tiče ovih zadnjih događaja, nedavno smo vidjeli opet nerede na sjeveru Kosova, Briselje konkretno za izazivanje tih nereda ovaj puta vrlo otvoreno optužio Prištinu, s obzirom na održane izbore na kojim srpski predstavnici nisu sudjelovali i na izabrane dužnostnike koji su taj dan odlučili preuzeti vlast. Kakvo je tu stajalište Hrvatske? Čujte, teško je tu, znate, biti nekakav sad arbitar. Mi nismo izravno uključeni u sve te razgovore, ali ono što je činjenica da je da je Kosovo dakle jedna realnost, da su, da su Kosovo, da je Kosovo većina znači članova međunarodne zajednice zemalja da su priznali neovisnost kosovo i da jednostavno to je to je nešto što se razvija kosovo ima prirodnu želju biti članica i drugih međunarodnih organizacija i u tome uživa snažnu podršku hrvatske kao što je članstvo u vijeću u europe i tako dalje ali naravno da mi podržavamo svaki razgovor i dogovor i sigurno da obje strane imaju tu veliku odgovornost ali mi ne možemo presuđivati o tome tko je više ili manje odgovor, ali ja vam govorim znači o jednom kontekstu političkom, a to je pitanje priznanja Kosova, vizna liberalizacija koja bi trebala uslijediti jedan siječnja kako bi se i neki način i psihološki zapravo građani Kosova relaksirali i kako bi i, i Kosovo možda dobilo neki novi impetus upravo u tome i možda bi i ti razgovori i pregovori s Beoran bili, bili puno ovaj, drugačiji pozitivnije. Evo ukratko vidimo da traje ukrajinska protuofenziva. Hrvatska od početka vrlo odlučno pomaže Ukrajini u tome. Jesu li sada u skladu s tom protuofenzivom kontakti intenzivniji? Koliko Hrvatska u tome pomaže osobito sada? Hrvatska je od prvoga dana, dakle Hrvatska vlada, pa biste vidjeli koliko je i premijer Plenković jako angažana i svi mi, pa mi ćemo u listopadu u mjesecu imati ovu konferenciju, odnosno donatorsku konferenciju o razminiranju koju zajedno radimo s Ukrajinom gdje su pozvani svi čelnici zemalja saveznika i partnera koji dijele s nama iste vrijednosti. Uhum. I evo za kraj ostalo nam je još vrlo malo vremena, vrlo važan datum za Hrvatsku. U srpnja obilježavamo deset godina članstva u, u, u EU. Što se priprema na taj dan? Kakva je vaša poruka? Pa mi zapravo cijelog ovog mjeseca pripremamo razne konferencije, tribine evo i predsjednik Vlade neki dan tako, tako sudjelovao i sad će opet biti devetnaest a, isto tako jedna važna tu ovaj, susret. Prvog srpnja bit će koncerti, bit će razgovori s građanima, mogućnost zajedničkog dakle, dolaska na Tomislavac i Razgovori, tako da mislim evo to, to će biti, to je znači ovaj cijeli mjesec zapravo je u znaku toga, obilježavanja, mi smo imali prije nekoliko dana zajedno u HNK formalno obilježavanje dana državnosti i članstva, tako da evo stalno se nešto događa. I... E, sami ste rekli ispunjeni su svi strateški ciljevi tijekom tih deset godina i ulazak i Schengen i ulazak u eurozonu, rekli ste da se ubrzava i pristup OECD-u naravno evo bili smo neki dan baš na tri ministra kolega primorac kolega filipović u, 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 u parizu hrvatska je među ovih pet odnosno šest zemalja ako izuzmemo argentinu prednjači što se tiče suradnje i odgovaranja na upitnike 25 odbora ono što je interesu hrvatskih građana hrvatskog gospodarstva socijalne stabilnosti to je implementacija politika, praksi, naravno i zakona odgovarajućih u hrvatsko zakonodavstvo, ali ono već puno toga se učinilo našim članstvom u Europskoj uniji, sada ulaskom u zoru i na šengensku zonu i naravno prihvaćanjem eura, eura kao zajedničke valute. Hvala vam najljepša na gostovanju emisija Sada Valada. S nama je bio ministar vanjskih i europskih poslova Gordon Grlić Radman. Doviđenja i do slušanja. Mm, hvala vam. A sada Vlada.